Povodom Dana otvorenih vrata Nacionalne i sveučilišne knjižnice u Zagrebu održano je edukativno druženje Darujmo knjizi bolji život. Članovi odjela zaštite i pohrane te odjela konzervacije i restauracije otkrili su posjetiteljima kako oni čuvaju zdravlje knjiga i raznolike kulturne baštine. Karmen Jurišić, radim u odjelu zaštite i pohrane Nacionalne sveučilišne knjižnice. I eto, danas smo organizirali malo druženje sa građanstvom, sa našim posjetiteljima koji vrlo često dođu u knjižnicu, ali nekako im je naš odjel zona sumraka gdje niko ne zalazi. Mi smo onako tihi zaštitnici kulturne baštine. Dakle, metnina se obuhvati sa ovim trokutićima, zato da se ne bi lijepilo trakama, što je naravno zabranjeno u tom slučaju. Zatim ovdje je ambalaža iz zbirke starih rukopisa i knjiga. Riječ je o kutijama školjkama koje se mašom stvaraju poput školjke. Riječ je o trezorskim mapama koje su iznutra također presvučene neutralnim beskiselinskim materijalom. Evo, malo ćemo otvoriti jednu od njih. Evo, kao što vidite, u potpunosti je presvučena. Pa ja šivam knjigicu koja je dosta u upotrebi što se tiče otvorenog pristupa od korisnika i nažalost je morala biti razvezana, restaurirana s obzirom na oštećenja. Popuna gdje nedostaju dijelovi japanskog papira, zalijepe se metilceloznim ljepilom i pod tlakom, dakle, usisavač usiša, ajmo reći, vlagu, odnosno vodu iz ljepila i na taj način se popuna brže posuši i tako se restaurira. Sveučilišnoj knjižnici pokrivamo nekoliko zbirki. Susrećemo se možda sa najviše vrsta materijala. I sa tekstilom, i sa papirom, i sa drvom, i sa kožom, pergamenom. Mislim, zaista jako puno vrsta materijala. Preventivna zaštita je najbolji oblik zaštite, najekonomičniji, najmanje destruktivan i to je naglasak u stvari cijele ove naše priče o našem poslu. Preventivna zaštita, to je nešto što mi educiramo evo i na ovom druženju, kog god zanima, imali smo radionice na tu temu preventivne zaštite, kako recimo svako ko ima kod kuće neki fond, neku malu biblioteku ili čak iz osnovnih škola, iz knjižnica dolaze, kako će sami pomoći oni koji nemaju recimo konzervatorsku, restauratorsku struku u svom području, kako oni mogu sami zaštititi svoje knjige da im što duže traju i što duže služe.